Četku primjedbe na dnevni red. SDP-ovci su deplasiranim i nevažnim ocijenili naputak kojim ravnateljstvo policije od Skupštine traži suglasnost za imenovanje novog načelnika policijske uprave i tražili uklanjanje te točke. Željko Prša, naime, policijski načelnik već 2 tjedna. Mislim da smo mi u najkraćem mogućem roku sazvali Skupštinu Osječko-baranjske županije, a načelnik policijske uprave je već imenovan. Ja mislim da je to ponižavanje predstavničkog tijela koji dolazi od vaše stranke Hrvatske demokratske zajednice, jer to činite. Uslijedila su pitanja i prijedlozi vijećnika, prosvjedi seljaka, legalizacija poljoprivrednih objekata, budućnost glazbene škole u Našicama, kategorizacija našičke bolnice te mreža osnovnih škola, samo su neka od njih, a ostavljamo ih za temu dana. Aktualni sat otvorio je HSP-ovac Daniel Srb, tražeći od župana Šišagića da se Osječko-baranjska županija postavi kao Istarska u odnosu na Marka Perkovića Thompsona, odnosno zabrani održavanje koncerta Lepe Brene najavljenog za 26. ožujka. Nažalost, mi imamo ovdje koncert Lepe Brene, evo je ovdje s belim orovima, četničkoj uniformi, ovdje u uniformi Vojske Republike Srpske obilazi njihove postrojbe. Ja moram reći da mi je silno žao, izrazito sam nezadovoljan zbog činjenice što se takav stav u odnosu na Lepu Brenu nije donio ovdje u našoj županiji. Isto kao što sam protiv zabrane Thompsona u Istri, tako sam i protiv zabrane ovakve vrste. Pustite jednostavno, do duše, sjetio sam se Europe, vi ste se izjasnili da ste vi apsolutno a priori protiv Europe, ali pustite ljudima, neka sami odluče. Ja ću kazati, evo govorim svoje osobno stajalište, da Lepoj Breni ovdje u ovo vrijeme, u ovom trenutku apsolutno nije mjesto po mom mišljenju. Pa to je moje subjektivno mišljenje. Dugo je potrajala i rasprava o izvješću o radu župana Šišagića za drugu polovicu prošle godine. Dok je ostatak oporbe bio zadovoljan pisanim izvješćem, o županovom radu najoštriji su bili iz HDZ-a, zamjerajući mu napade na vladu i HDZ-ove ministre. Mislim da je ovo jedna prilika, ovo izvješće, da župan detaljno svaki put informira županiju o temeljnim problemima. Županu to sigurno neće teško pasti, jer je to praktično i prilika da se kaže sve ono što se i dobro radi u Osječko-baranjskoj županiji. A ja sam tu vidio puno stvari koje je pohvala za suradnju sa vladom i sa resornim ministarstvima. Ja sam to pročitao i smatram da je to dobro. Ali ono što se govori javno, to je iskrivljuje cijelu sliku o tome što se radi i što je hrvatska vlada učinila za ovu županiju, pa i za vas kao župana. Unatoč tome što je vrlo korektno, iz njega se da iščitati da je gospodin župan uistinu sa svojim suradnicima puno radio. Ono što imam primjedbu, to je da mi se čini da se iščitava iz ovoga izvješća nekakav žal za više ovlasti kojih županija nema. Unatoč pojedinim primjedbama na županov rad, izvješće je prihvaćeno većinom glasova Osječko-baranjskih vijećnika.